Šta je zakon privlačenja? Dosta ste možda vidjeli i pogledali ovdje na YouTube što se tiče zakon privlačenja. E, ja vam mogu iz moga iskustva malo ispričati. Kako je kod mene zakon privlačenja funkcionirao u zadnjim 10 godina? Pa cijeli život. Zakon privlačenja funkcioniše tvoj cijeli život. I to ima dosta principa. Ja sam čitao knjigu, možda znate tu knjigu ako se bavite s tom temom, zove se Law of Attraction, na engleskom. Dole ću onaj u description dole ubaciti ime od te knjige. Ja sam tu knjigu čitao i rekao sam, baš tako. To je baš tako. I funkcioniš je. Zakon privlačenja nije ništa spiritualno, nešto, neki hokus pokus, nešto nerealno, nego zakon privlačenja je potpuno realna stvar. Dosta ljudi imaju pogrešnu sliku od zakona privlačenja u glavi. Oni misle, zakon privlačenja kod para je tako da ti samo misliš o parama i dolaze pare na tvoj konto. Tako nije, bilo bi odlično da je tako, ali onda ovaj naš cijeli sistem kapitalistički ne bi funkcionirao u kojem živimo. Zakon privlačenja funkcioniše drugačije. Ako ti hoćeš imati puno para u svom životu, onda zakon privlačenja samo tako funkcioniše kada ti ne samo misliš o tome da ćeš imati nekada para, možda u budućnosti, nego to funkcioniše samo ako ti kroz te misli imaš osjećaj u sebi da ćeš ne biti nekada bogat ili nešto drugo. Ne moramo samo o parama pričati, ali u ovom konkretnom primjeru pričamo o parama. I to znači da ti ne samo misliš o parama, nego misliš i osjećaš da, šta sam htio reći, nećeš nekada biti, nego da si ti već sada bogat. Tebi treba osjećaj sad u momentu ti si bogat, ti imaš pare, ti si spreman imati više u svom životu. Ti si spreman i imaš sve. Imaš pare, imaš zdravlje, imaš ovo, imaš ono. I kroz taj osjećaj tvoj koji imaš u tom momentu, ćeš se ti fokusirati automatično na stvari u tvom životu koje će privući pare. Evo malo razmisliti. Kada ti, da malo lakše konkretno objasnim, kada ti hoćeš auto kupiti jedno konkretno auto, ti hoćeš kupiti jednog Mercedes E220 CDI, onda ćeš vidjeti, kad se fokusiraš na to, imaš u glavi Mercedes E220 CDI, ti ćeš ga voziti jednog dana, ti ćeš ga voziti za par mjeseci, imat ćeš ga, ti ćeš sjediti u njemu, voziti na posao i kući i tako dalje. Onda ćeš odjedan put vidjeti sve više i više Mercedes E220 CDI na cesti. Sve ćeš više i više vidjeti od tog modela. Zašto? Zato što si već se fokusirao na to, što imaš u svom osjećaju, ti ćeš to voziti i siguran si da ćeš voziti jer sada tražiš već nešto konkretno tu i znaš da ćeš to imati. Znaš da ćeš imati. Osjećaš se uglavnom već tako da ga imaš. I odjedan put vidiš svugdje E220 CDI vozi. Ili ako je tvoja žena trudna, recimo, prvi put, trudna, i očekujete bebu. Odjedan put ćeš vidjeti svugdje bebe.
svugdje vidiš, u nebevu, tvoj fokus privlači tvoje rezultate. Tvoj fokus privlači tvoje rezultate u tvoj život. I šta to sad znači kod para? Kad se ti na to fokusiraš na jedan način, osjećaš u sebi da si ti Boga, da imaš pare i tako dalje, onda ćeš privući šanse u tvom životu, mogućnosti u tvom životu, biznes modele, posao neki, privući ćeš sa svojim fokusom, sa svojim osjećajem, mogućnosti koje onda trebaš zgrabiti i onda ćeš dobiti kroz tu mogućnost kad uradiš nešto, zato pare nazad. Privlačiš pare. Jer tvoje tijelo, tvoja cijela energija u tebi je već fokusirana na taj rezultat. Ti znaš, ja ću biti bogat. Ti znaš, ja sam bogat. Ja imam pare. Ja sam već ovdje, ja sam tu, ja sam gdje je cilj. Ja sam uspio već do cilja svoga. Kad imaš taj osjećaj u sebi, onda si stvarno uspio već. Jer prije nek što ti dođeš do svoga cilja, moraš imati to već u glavi kako će izgledat. I sa cijelim svojim tijelom, sa osjećajem, sa glavom svojom, trebaš biti u tom cilju. Živjeti u tom cilju. I onda ćeš privući šanse, mogućnosti, ljude u svom životu koje će te do tog cilja dovesti. Do ti para, recimo, koji hoćeš. I to sam ja kod sebe, to malo u 6 minuta videoklipa, to je teško sve objasniti kako funkcioniše. Jer i tu molekularna onaj, kako se kaže, molekularni faktor u tom svemu. Naše cijelo tijelo je energija. Naše cijelo tijelo postoji samo od energije, atome. I ta energija je stalno pokretu. I kad si ti energičan na neke negativne stvari, onda će negativne stvari ući u tvoj život. Ti privlačiš sa svojim tijelom, sa svojom energijom negativne stvari. Si, ako tvoja energija takva da si ti već bogat, recimo imaš para, onda ćeš privlačiti situacije u svoj život i ljude u svoj život da ćeš doći dotle da imaš pare. Jer Bog i univerzum stalno za tebe radi. Stalno za tebe radi. I to ne možeš u 8 minuta ili u 5 minuta objasniti sve kako zakon privlačenja funkcioniše, ali zato ti kažem, kup tu knjigu Law of Attraction, ja to mogu preporučiti, pročitaj to i koristi to u svom životu, taj zakon privlačenja. Jer ti si sebi u svom životu dosta negativnih stvari privlačio do sada. Sada je tvoja mogućnost nove, bolje stvari, bolji život privlačiti sebi, ali sve počinje u glavi i u osjećaju. I šta su ostali korake? O tome ćemo pričati u sljedećim videoklipovima. Šta ti treba poslije misli, poslije tvoje osjećaja, šta treba da dođeš do svoga cilja, do svoga života kojeg hoćeš privlačiti. Nadam se da sam mogao malo objasniti to zakon privlačenja. Znam da je komplikovano, znam da kad to prvi put čuješ misliš se baš je to teško razumjeti. I nekada je teško objasniti to. Ja samo znam iz svoga života, kod mene je funkcioniralo, ja sam privukao situacije u svoj život i mogućnosti u svoj život koji su mi pomogli da danas živim taj život koji sam stvarno već dosta godina imao u svojoj glavi. I kako taj život izgleda, to ću u sljedećem videoklipu pokazati. Ćao, Čopstranac dragi, čujemo se i vidimo se. Sve najbolje!